Kao što je Istra jedinstvena u Republici Hrvatskoj, tako je želimo pokazati u cijeloj Europskoj uniji sa njezinim posebnostima, sa njezinim bogatstvima, prirodnim, kulturnim, ali i nematerijalnim kojim svaki dan živimo u Istri. Come anche le nostre danze che abbiamo anche oggi visto e sentito. Ma ovdje skromno, ali zaista za ovim što smo mogli vidjeti i što Istra znači u ovom Briselu. Ako hoćete politički kroz mene, sada prvi puta bile u Briselu 2005. godine. Istra je regija puna simbola i evo, vrlo sam ponosan što smo mnoge od tih simbola donijeli u Brisel. Ovdje na ovoj izložbi vide se mnogi ti simboli, ali dva simbola, to su rovinjske bitinade i rožnice i balun, donijeli smo i u živo. I ples ispred Europskog parlamenta, glazbeni zapis ispred Europskog parlamenta su zaista nešto s čime sam oduševljen. Sigurno sam da su oduševljeni svi u Istri koji će to gledati, čuti i vidjeti, jer je Istra u srcu Brisela ispred Europskog parlamenta zakantala i zaplijesala.